Igore Mihajloviću, u prethodnom videu dotaknuli smo se teme slika, fantaziranja i maštanja i razgovarali smo o golemoj prijetnji koja predstavlja stvaranje alternativne stvarnosti u čovjekovom umu. Zapravo sve počinje jednom maleckom mišlju u koju je čovjek odjednom povjerovao, nije ju prekontrolirao i tako je ona postala veliki problem. I znate, ovdje konačno razumiješ one duhovne praktičare koji su govorili da je misao kao kormilo broda, jer zapravo određuje pravac života čovjeka, a povrh toga ponekad čak ima vrlo ozbiljan utjecaj na sudbinu cijelog ovog velikog stroja, cijele ove velike mašinerije. A kad shvatiš koliko vremena, truda i pažnje čovjek posvećuje ovom procesu, odjednom shvatiš da je ova sfera čovjekovog života nekako potpuno zanemarena, a upravo ova sfera treba kontrolu, disciplinu i neku vrstu reda. Još je nešto zanimljivo. Ako se u savremenom društvu ta mašta, to sanjarenje nekako popularizira, a pjesnici su oduvijek opjevavali i romantizirali taj proces sanjarenja, onda ako govorimo o duhovnom iskustvu u različitim religijama, upravo je suprotno. Tamo se otvoreno kaže da su misli neprijatelji i da je glavno oružje đavla, svakako ljudska mašta. I upravo na ovom polju odvija se borba čovjeka za njegovo duhovno spasenje. Željela bih podijeliti jedan hadis o tome što više nego išta drugo razara dušu čovjeka. U islamu se vrlo jasno kaže da je more maštanja more koje nema obale i gdje plivaju izgubljeni ljudi koji su pretrpjeli nesreću na putu k znanju. A naročito mi se urezalo usjećanje da je mašta svakako kapital insolventnih u bankrotu i to je stvarno tako, jer ljudi u suštini troše svu energiju i sve svoje resurse, kao što ste jednom prilikom rekli, upravo na tu maštu. Ali se također kaže da su ti maštaoci šejtanova nada. I razumije se da šejtan polaže vrlo velike nade u te ljude. Nije samo nada, nego i oslonac šeitanu. Ostalom, u svojim maštarijama, kao što si rekla za brod, ljudi gube kurs i počinju jednostavno tumarati. I mnogi od njih sa sobom vode karavane jednako izgubljenih ljudi. Nije samo nada, nego i njegov oslonac. Jako je zastrašujuće shvatiti da možeš opravdati šejtanove nade. Šejtan itekako nadu polaže u ljude koji se predaju tim fantazijama, snovima i igricama mašte. Zapravo najzanimljivije je to što se čini da se on s vama zabavlja kao pas lešinom. Jasno je da nisi heroj u svemu tome, nego igračka. Vidiš, ljudski ponos uzdiže čovjeka na razinu šetana, samog đavola, ili na razinu samog Boga, tako nas naša svijest uzdiže. Dok u stvarnosti, prijatelji, ako usporedimo zabludjelog čovjeka ili izgubljenog u tom oceanu, on je zaista kao leš u žubima šetana. On je nitko. Zašto? Da, to je udarac na naš ponos, slažem se. Jad. Da, ali tko je čovjek zapravo? Nitko. Ako se udaljimo od našeg ponosa i pogledamo sebe sa strane, upotrijebimo naš alat, našu svijest. Sada govorimo o mašti i sanjarenju. Hajdemo uključiti svoju maštu. Zamislite, mašta, to je naša svijest, voli sve prilagođavati, uspoređivati, vagati, mjeriti, da, izmjeriti. Pa zamislimo, u odnosu na naš planet, čovjek je beznačajno malen. U odnosu na Sunčev sistem, uopće nije ništa. A usporediti ga sa svemirom, uopće nije moguće. Nema se što uspoređivati. A što je šejtan? Šejtan je sveprisutan u svemiru. To je njegov dom. Postoje milijarde i milijarde različitih planeta sa bezbroj bića sličnih čovjeku.
Da, sa znanstvenog gledališta nije dokazano. Sa stajališta znanosti i religije, mi smo sami u svemiru. Koliko nas je? Gotovo 8 milijardi. Tako velik, ogroman svijet stvoren je samo za nas. To je vrhunac egoizma. Vrlo je zanimljivo da nas šejtan ne zaboravlja iskušavati ni na sekundu, ni na časak. Ovdje vrijedi razmisliti gdje se svakog trenutka nalazimo i provjeriti, znate, gdje se sada nalazim, s kim sam sada u ovom trenutku, jer nestaje ni na sekundu da... Naravno, ni u snu, ni na javi. Opet, govoreći tim jezikom, taj isti šejtan također zavodi ljude u snovima, kad imamo snove. Kakve snove imamo? Tu sve počinje. Snovi su uvijek problematični, uvijek neka zbrka, problemi i što. To jest, bombardirani smo problemima, ne samo u životu, nego i za vrijeme odmora, to jest prilikom buđenja ili odlaska na spavanje, tijekom faza kad vidimo snove. Za osobnost su oni stvarni, ne percipiramo ih kritički. Znači da financiramo sve te bajke, a danju nas ne opterećuje tim bajkama. I takako. Prijatelji moji, stalno smo u mašti, u mislima. Svađamo se s nekim, nekome nešto dokazujemo i slično. Same slike, slike i slike. Zato su govorili o tome.